U današnjem videu želimo da vam ukažemo na nekoliko osnovnih grešaka i situacija koje se pravi pri prodaji nekretnine. Prva stavka je da ne prodajete nekretninu sami. Zato postoji Agencija za nekretnine Novi Dom koja uspješno vodi ovaj proces prodaje zadnjih 8 godina, ima bogato iskustvo u ovom poslu, marketinške kanale za prodaju te listu potencijalnih kupaca. Sljedeća stavka je da kuća se neće prodati sama, gdje nije samo dovoljno okačiti tablu ili ceradu na nekretninu s natpisom prodaje se, te očekivati da će se nešto dogoditi. To je jedan složen proces koji zahtijeva angažman, marketing, napor, vještinu, ciljanu grupu kupaca i sl. Gdje opet dolazimo u situaciju gdje naša agencija ima neprikosnovene marketinške kanale i uspješno radi svoj posao. Treće mjesto bismo stavili stavku ne precjenjujte svoju nekretninu. Mnogi prodavci su svoje nekretnine gradili, ulagali u iste, želeći izvući uložen novac, plus zaraditi na istoj nekretnini. To je apsolutno pogrešan pristup jer se formiraju nerealne cijene, našto kada imamo trend pada cijena nekretnina, što će u startu odbiti potencijalne kupce da kupe vašu nekretninu. Ne uzimajte k srcu potencijalne kupce, a niti nekretninu koju prodajete. Ukoliko ste već odlučili da prodajete svoju nekretninu, shvatite to kao biznis i ne ostavljajte dojam neozbiljnog prodavca kod kupca. Zato upravo postoji naša agencija koja balansira odnos između kupaca i prodavaca. Na 5. mjestu bismo izdvojili stavku ne renovirajte nekretninu i ne kupujte nov namještaj. Ovo iz razloga što vjerovatno uložen novac i rad nećete moći naplatiti. Sljedeća stavka jeste ne pokazujte nekretninu sami. Ovo je također naš posao gdje smo svoji na svome. Profesionalno ćemo prezentirati vašu nekretninu i maksimalno potruditi da istu prodamo. S tim ćete izbjeći osobe koje se predstavljaju kao kupci, a zapravo to nisu. Oni bi vam eventualno stvorili dodatne troškove, na primjer putne troškove ako živite vani ili ste angažirali rođaka kojeg opet morate platiti i biti doživotno zahvalni. Angažirajući našu agenciju, izbjećete ovakve neugodnosti i uštedjeti na vašem dragocjenom vremenu. Na kraju, ne ustručavajte se tražiti pomoć ili savjet pri prodaji svoje nekretnine od Agencije za nekretnine Novi Dom. Nalazimo se u Bihaću na već poznatoj adresi Bosanska broj 9. To bi bilo sve za ovaj put. Do narednog gledanja i slušanja, ostajte nam zdravi i veseli.